Dobrodošli u novo izdanje emisije Gost dana. Udobno se smjestite, naših je 30 minuta. Mi ćemo se danas pozabaviti novim projektom, novim programom koji se provodi na nacionalnoj razini, ali razgovarat ćemo o noći knjige koja nam stiže upravo ovog vikenda. Sa mnom danas iz gradske knjižnice Ivan Goran Kovačić dolaze Tihana Rožić Ilić i Marinko Polović. Dobrodošli, niste prvi puta ovdje, udobno se smjestite. Bok. Dobro nas našli. Dobar dan. Dobar dan. Evo ovako, krenut ćemo prvo sa spomenutim projektom, nacionalni program Rođeni za čitanje. Tihana, jučer je bilo predstavljanje upravo tog programa. Što je rečeno? Kakvi su postoci? Koliko čitaju roditelji svoje djeci? Pa eto, znači jučer 24. predstavljen je nacionalni program poticanja čitanja od najranije dobi koji se zove Rođeni za čitanje i on je ujedno i edukacijski skup za pedijatre. Znači 50% pedijatara iz Karlovačke županije se odazvalo, ostalih 50 je imalo valjane razloge zašto ne doći, jel? Ali bilo je vrlo, vrlo zanimljivo i tri gošće su imale jako, jako korisno predavanje. Znači, gošće su bile Maja Zrnčić, voditeljica nacionalne strategije poticanja čitanja, predstavnica inače Ministarstva kulture i medija Republike Hrvatske, onda primarius magistra znanosti Marija Radonić, doktorica medicine, specijalist pedijatar iz Dubrovnika. Ona je zapravo inicijator ovakvog programa. Ona je govorila o važnosti čitanja od najranije dobi sa ciljem razvoja rane pismenosti i predstavila se još doktorica znanosti Anita Peti Stantić, redovito profesorica na Filozofskom fakultetu Sveučilišta u Zagrebu. Govorila je o čitanju i kako ono zapravo utječe na naše sporazumijevanje. Što kažu podaci? Koliko zapravo roditelji čitaju djeci? Pa eto, zadnji podaci, zadnje istraživanja koje su rađena prije 2016. godine zapravo ukazuju na jedne porazne rezultate, da je manje od 40% roditelja zapravo čita svoje djeci. A zašto je tome tako? Pa eto, ja mislim da je više razloga zbog čega je to tako, ali najveći problem je u tome što zapravo nisu svjesni koliko je važno čitati djeci od rođenja i zbog čega su prve tri godine djeteta najvažnije. Tada se razvijaju centri u mozgu koji su preduvjet zapravo za čitanje, jel? I kad čitamo djeci, aktiviraju se centri za kritičko mišljenje, što nije slučaj zapravo kad su djeca izložena i ostalim digitalnim medijima. Znači, čitanje prvo. I što je onda praksa pokazala? Koliko te djece i mladih ima na noći knjiga, recimo? A sad ovisi od koji program. Mi nastojimo kroz kulturni program koji nudimo u Noć knjige približiti se svima, od onih najmanjih pa do onih najstarijih. Posjećene su od književne večeri, tu imamo ono širok raspon publike. Što se tiče ovih najmlađih, oni su najčešće na kreativnim radionicama, a ona srednja generacija uglavnom je onako, nije najbrojnija, ali velim, vezana je uz te neke književne susrete, mogli bismo reći. Dobro, ja koliko znam, vi u gradskoj knjižnici radite jako puno sa djecom na odjelu koji se bavi time, čita im se na glas, ali evo, još uvijek nije to dovoljno i to je opet određena skupina roditelja koja vodi svoje dijete u knjižnicu, mislim. Kako to da toliko bavljenja djecom, odjela, slikovnica koje su danas stvarno prerasle u nešto što je gotovo animirani film, a ne slikovnica gdje djete doslovno od tih taktilnih stvari bebe mogu svašta isprobati. Evo, moja generacija nije to mogla, mi smo bili na onoj razini kao stisni za kravu, pa ona kao muče, pa onda pročitaš par rečenica i tako je, ali upoznavanje, ali ovo da ti možeš probati šta je, ne znam, pamuk, šta je ne znam, otirač i tako, da imaš te taktilne stvari, a u isto vrijeme da povezuješ, mislim, to je nešto što je jako interesantno, olakšalo bi i roditeljima kasnije razvoj djeteta, čini mi se kao da ne razumiju. Evo, Tihana. Da, evo, rekla sam, postoji više razloga zbog čega je to tako, ali upravo zbog toga i kreće ova kampanja
i ona je usmjerena zapravo na pedijatre i oni će biti osobe koje će roditeljima na sistematskim pregledima objasniti kako čitati djeci, zbog čega je čitanje zapravo jako, jako dobro i poželjno. I mi se nadamo da će se broj roditelja koje čitaju djeci od najranije dobi povećati. Također na tim sistematskim pregledima će dobivati i slikovnice na nekoliko različitih perioda. Tako je. Ministarstvo kulture je osiguralo financijska sredstva za tiskanje 4 slikovnice koje će se onda u periodu predškolskom tom podijeliti roditeljima djece. Jel, prva slikovnica, evo imam ovdje, donijela sam se sobom papirić na kojem piše, jel? Prva će se podijeliti, odnosno dati djetetu sa 6 mjeseci, druga sa godinu i pol, treća sa 3 i četvrta sa 5 godina. Prva se zove Bebe su super. Autori su Ivana Guljašević-Kuman i Bruno Kuman, koji su zapravo autori sve 4 slikovnice. Druga knjiga se zove Što sve moram napraviti, treća Moj Medo i četvrta Ja sve mogu sama. Znači, one su vrlo kvalitetne, one su napravljene na papiru koji je čvrst, koji ne sadrži otrovne boje i gdje ga zapravo dijete može onda od najranije dobi i probati, jel, kako su djeca vrlo taktilna u toj dobi i sve probavaju ustima. Jel? Znači, mislilo se na apsolutno sve. A to su sve donijele svi ti gadgeti i dostupnost interneta. Ja mislim da i roditelji previše malo googlaju tko je nama čupao knjige iz ustiju. Mislim, jesu roditelji, ali nije da smo se baš tako otrovali da nešto ne valja s nama, ali ok, razumijem zašto je tome tako danas. U drugom dijelu emisije saznaćemo što ste to pripremili za Noć knjige, no htjela bih da Marinko kaže zašto pada Noć knjige upravo za ovaj vikend, što je važno, koji su to datumi važni. Evo, Noć knjige pada na 23. travnja ove godine, to je subota, pa se onda program premjestio na petak, dan prije na otvorenje manifestacije, tako da većina programa je u petak, nešto je u subotu, a premjestili smo program dio nečega i u ponedjeljak, 25. kad završava Noć knjige. Inače, ovo je 11. godina da se održava ova manifestacija, ove godine na nivou Hrvatske nudi se oko 1200 različitih kulturnih programa u 250 gradova i općina. Sudjelo je 150 narodnih knjižnica i drugih obrazovnih ustanova. Kao i svake godine, taj program proširuje se na neke druge ustanove, pa tako osim staračkih domova i zatvora. Od ove godine neki programe će se održavati i u vlakovima, vinogradima. Super. Pročitao sam neki podatak da čak negdje će se to klopiti i u berbu gljiva. Eto, odlično. Za kraj prvog dijela, Marinko, kažete li vi NSB ili NSK? NSK. NSK? Dobro, ja sam još uvijek na NSB-u. Ajmo na kratku pauzu. Evo nas u drugom dijelu emisije Gost dana. Marinko Polović i Tihana Rožić-Ilić danas su moji gosti u ovoj današnjoj emisiji. Marinko, spomenula sam na kraju prvog dijela emisije kako ćemo proći taj raspored svega što ćete organizirati petak, subota i ponedjeljak, pa logično krenut ćemo od sutra. Pa evo, sutra već u jutarnjim satima imamo otvorenje izložba Na krilima mašte, riječ je o knjigama, odnosno slikovnicama za one najmlađe u kojima tekstovi i ilustracije pokušavaju najmlađima pokazati taj veliki svijet mašte koji oni dobivaju čitanjem knjiga. Isto tako, za ljubitelje glazbe, osmislili smo online slušalnicu na odjelu audiovizualne građe, gdje je putem linkova predstavljeno 10 pjesama koje promoviraju slobodu izražavanja. To se može poslušati na linkovima. Od 12 do 13.30 imamo radionicu, eko radionicu za one najmlađe povodom Dana planete Zemlje, koje organiziramo u suradnji sa Planetskim društvom Osmica. U knjižnici. Da, praktički Dan planeta Zemlje je sutra. Tako je, tako da smo i taj ekološki segment uključili. Od 17 do 19 sati u knjižnici za mlade je susret čitateljskog kluba Čite, koji slavi svoju 6. obljetnicu osnivanja.
od 17:18 na odjelu za djecu i mladež imat ćemo pričaonicu i kreativnu radionicu Kresnica Ananda. Od 17:18:30 na odjelu audiovizualne građe održat će se radionica za odrasle Gušti uz knjigu. Riječ je o radionici na kojoj će se na metalnim medaljonima od polimerne gline izrađivati motivi koje svaki korisnik na temelju pročitane knjige određuje svoj neki motiv i izradit će svoj unikatni medaljon koji će imati, eto, za uspomenu. Fora. 22. Isto tako 18:30 u izložbenom salonu Ljudevit Šestić održat će se i tradicionalna proglašenje najčitatelja 2021. u pet kategorija, znači to je od djeca, učenik, student, odrasli i umirovljenik. Mene nema tu, jel? Vidit ćemo. Nema me sigurno. Ubacit ćemo. Dobre, ali imamo koga, jel ste slučajno možda dobili podatke? Da, ali ja ne bi to, jel to... A da, ne smijete reći, samo sam tako probala, znam, da, svake godine probam. U večernjim satima od 19 sati imamo i onaj centralni događaj, to je književni susret sa spisateljicom i komičarkom Marijanom Peninić, koja će, wow, tako je, to će se održati ispred Ilijske dvorane, ukoliko ispred knjižnice, odnosno u onom izložbenom prostoru, ukoliko bude lijepo vrijeme, možda bude vani, ali uglavnom bit će u knjižnici večernim satima. Inače možete njezinu zadnju knjigu Raskrižje posuditi. To će biti reći o tome. A, u redu. Hoće možda netko moći kupiti njezinu knjigu, jel to je zadnja? Tako, hoće. Tako. Eto, možete ju kupiti, dobro. I još jednu ekoradionicu organiziramo i u knjižnici, također u petak, od 19 do 21 sat. Riječ je o radionici Plastic Fantastic, gdje ćemo uz pomoć plastičnih boca izrađivati nakit i neke korisne predmete, evo, naglasak je na reciklaži. Što se tiče knjiženih večeri, još jedna knjižena večer planirana je za ponedjeljak. Riječ je o našim domaćim autorima, riječ je o predstavljanju knjige Dobri duhovi grada, koji su napisali Morana Rožman, Darko Lisac, te autor fotografija Dinko Neskusil. To je u 19 sati u ponedjeljak. Isto tako, tradicionalno imamo i u knjižnici za mlade kviz za srednjoškolce. Ovaj put naziv kvize je pitanja u slobodnom stilu, znači riječ je o pitanjima vezanim uz književnost i opću kulturu, sport, film, glazbu. Sjajno. A ako sam nešto propustio, to se sve može naći na mrežnim stranicama gradske knjižnice, cijeli program za ovih tri dana. Nismo spomenuli da je slogan zapravo Noći knjige, knjiga kao slobodni prostor. Zašto je to slogan? Pa, kao što je svake godine neki motiv koji potiče čitanja, tako je ove godine riječ o slobodi koja je, eto, nažalost vezana uz ovaj rat u Ukrajini. Tema bila druga, no nažalost kako se ova politička situacija zakomplicirala ove godine, onda riječ o slobodi. Evo, Tihana, pitanje za vas. Kad uzmemo knjigu u ruke, jel mi odlazimo u neki svoj slobodni prostor? Apsolutno da. Apsolutno da. Zapravo knjiga je jedini medij koji potiče maštu i kritičko razmišljanje. Čitajući knjigu ne dobivamo gotov proizvod, ne dobivamo gotove zaključke, znači mi stvaramo svoj svijet. I zbog toga je ono jako važno i zbog toga se radi na tome da se potakne roditelje da čitaju djeci od najranije dobi. Čitanje potiče maštu, poboljšava pažnju, produbljuje znanje, razvija moralnu osjetljivost, jača samopouzdanje, a i pomaže stvaranju međugeneracijskih veza između djece i odraslih. Roditelji sa pozitivnim stavom prema čitanju otvaraju mogućnost svoje djeci za usvajanje solidnog znanja čitanja i pisanja kroz usvajanje predčitačkih vještina. To je način na koji se djeca potiču u razmišljanju i razumijevanju svijeta oko sebe, usvajanju društvenih vještina. Uključivanjem profesionalaca, pedijatara, kao što sam rekla, zapravo jučerašnje predavanje bilo namijenjeno njima, oni na redovitim sistematskim pregledima od najranije dobi čitaju, poklanjaju djeci knjige kao i knjižničari koji svojim dobrim savjetima im daju svoje
mišljenje o adekvatnim tekstovima i u sinergiji više područja uspjeh je daleko veći. Jel? Kako pismenost je vrlo, vrlo bitna, moramo i napomenuti da je ona i temeljno ljudsko pravo. I zbog toga treba poraditi na tome da pisani tekst bude već kažem od najranije dobi predložen kao sredstvo za stvaranje onda preduvjeta za bolji uspjeh u životu. Marinko, ima li nekih programa koji se odvijaju u knjižnici za mlade? Da, rekao sam, kreativna radionica Plastic Fantastic i predstavljanje knjige Ovoj dobri duhovi. Mm-hmm. Znači to je u knjižnici za mlade. I čitateljski klub, sjedište čitateljskog kluba Čita je u knjižnici za mlade i pitanje o slobodnom stilu quiz. Je li zaživjela ta knjižnica za mlade onako kako je ime govori? Da. Pa mislim, u zadnje dvije godine zbog ove korone smo smanjili zbog ovih svih mogućih mjera. Ali do kraja 2019. imali smo barem dva događaja tjedno, tako da... Ne kažem za događaje, nego za posjet samih mladih u knjižnicu za mlade. Da, evo sad mogu reći da u zadnjih mjesec dana imamo dosta upita i posjeta škola na izložbu vezanu uz Dantea, odnosno uz Božansku komediju. To je izložba koju smo dobili iz Pule, tako da je dosta srednjih škola bilo zainteresirano za tu izložbu, unatoč svim tim mjerama. Evo sad se to poklopilo da su sada i mjere ukinute. Uh-huh. A evo sad već za jesen planiramo nastaviti ciklus predavanja sa srednjim školama, tako da... Super. Odaziv publike je. Sad, čitanje to je drugi problem, ali što se tiče posjeta knjižnici za mlade, tu stvari idu dobro. Dobro, ako govorimo o Danteovoj božanstvenoj komediji, onda se tu radi o, čini mi se, prvim razredima gimnazijskih programa. Da, ali nama je većina karlovačkih srednjih škola. Evo, došli su učenici Šumarske škole iz Tuša, iz glazbene škole, mm-hmm. Nije samo gimnazija. Okay. Tako i naše programe nastojimo prilagoditi svim karlovačkim srednjim školama u suradnji sa profesorima. Šaljamo im upite koje bi ih predavanja, odnosno koje područje ih zanima. Ja ću samo spomenuti da je 22. travnja, to je sutra, nacionalni dan hrvatske knjige, a taj dan je odabran baš zato što je veliki Marko Marulić završio svoju Juditu sa tim datumom i to davne 1501. godine. Ajmo mi na još jednu kratku pauzu. I evo nas u zadnjem dijelu emisije Gost dana. Znam da vrijeme jako brzo leti. Marinko Polović i Tihana Rožić-Ilić danas su s nama u studiju. Evo, u pauzi rekli su, ja sam pitala što je najvažnije još da kažemo što nismo rekli i informirali, pa su mi rekli pa najvažnije je to što izlazimo iz virtualnog svijeta i vraćamo se na ono staro normalno. Pa evo, Marinko, kako je zapravo bilo raditi te virtualne radionice i predavanja i koliko je to stresno za vas koji radite u knjižnici? Nije bilo stresno, nego to dogodilo se odjednom, pa smo se na jedan put iz onih predavanja u živo morali prebaciti u taj virtualni svijet, pa smo morali smišljavati sadržaje za naše korisnike, što je dosta teško u digitalnom svijetu, jer informacija i ponuda je jako puno, pa je možda malo teže naći nešto zanimljivo što će privući publiku. U svakom slučaju, ja više volim ipak ove događaje u živo. Da. Evo isto pitanje za Tihanu. Ok, možda nije bilo stresno, ali je sasvim sigurno bilo čudno. Pa bilo je neobično, da. Evo, ja konkretno radim sa kolegicom Ivanom Mihalić na odjelu za djecu predškolskog uzrasta i mi radimo zapravo sa najmlađim članovima, jel, knjižnice. Dio vremena koji smo konkretno provodili sa njima bio je smanjeni, ali sad smo se opet vratili na 2 sata po radionici. Vraćaju nam se stari članovi koji nisu dolazili za vrijeme pandemije, to su djeca koja su 2 godine starija. Najavljuju se novi članovi koji bi pohađali radionice i tako. Znači sve se vraća nekako u normalu i interes za članstvom u knjižnici se zapravo povećava, što mi je vrlo, vrlo drago čuti. Povećava u smislu kao vraćaju se ili se povećava...
dolaze i novi koji nikad nisu bili članovi, okay. Jel? Zapravo sve ove nacionalne strategije, kampanje, programi malim koracima, ali sigurno kod ljudi bude svijest o tome koliko je važno čitati i knjigu. U budućnosti niti jedan medij neće moći zamijeniti. To je važno za reći. U prošloj godini smo imali upravo tu kampanju Čitaj mi. Uh-huh. Ona se provodi na našem odjelu i u knjižnici već dugi niz godina. Ide uh-huh. na začetnica naša kolegica Kristina Čunović. Jel? Tako da uvijek smo... kad smo radili sa našim članovima i njihovim roditeljima naglašavali zbog čega počet čitati djeci u najranije dobi. Imali smo program Bebe u knjižnici koji isto tako, također radi ove korone sad još uvijek na pauzi, jel? Ne radimo više sa tako malim bebama, ali nadam se da će se i one vratiti kroz neko vrijeme. Znači, dolazili su roditelji sa djecom na sat vremena, čitali su im, družili su se, izmjenjivali su informacije, dobivali su korisne savjete o tome što im čitati, koju literaturu posuditi, a da im pomogne u njihovom odrastanju. Jel? Marinko, postoje li podaci možda ovih najvećih čitatelja koji će sutra onako dobiti simbolične nagrade u knjižnici, koliko su oni toga po kategorijama pročitali, nemate to? Mogu reći od prošle godine bilo je tu nekih po 30, 40, 50, 60 knjiga. Različiti su podaci. Pa eto, ne moraju baš svi eto pročitati 50-60 knjiga, ali možda jedna mjesečno bi već bila uspjeh za sve generacije. Mislim da je to evo sasvim ok. Absolutno. Ili koliko ono, 20-ak dana koliko traje izlaz 21 knjige. Dan, da. 21 dan. Eto. Mi smo došli do samog kraja našeg današnjeg druženja. Noć knjige, očekujete puno posjetitelja? Nadamo se ove godine, velim, pošto sad ponovo se vraćamo živo, da bi to se vratilo, ako ne, barem na one broj posjetitelja prije korone. I to su bili koji brojevi? A bilo je nekih 40-50 ljudi po događanju, sad ovisno, velim. Uh-huh, onome što je najinteresantnije. Kad su knjižene večeri, onda je tu više. Radionice, uh-huh. opet smo limitirani brojem sjedećih mjesta. Sjedećih da. Mjesta, uh-huh. tako da. Nadamo se da će biti sve popunjeno kao što je to bilo prije korone, da smo imali. Sutra do duše imate kišu, ali u subotu najavljuju lijepo vrijeme, u ponedjeljak ponovno kišu, ali nema. Dobro, zatvoreno smo u prostoru, pa tako je. Ali ipak ste neke stvari planirali kao vani, pa onda nešto iz tog razloga. Nešto vani, da, vidit ćemo. Kažem. Evo, mi smo došli do samog kraja. Čitajte i samo čitajte, a u međuvremenu možete otići ova tri dana posjetiti gradsku knjižnicu Ivan Goran Kovačić ili jednostavno knjižnicu za mlade, tamo vidjeti što se nudi, uključiti se u radionice i naravno iz noći knjige naučiti nešto novo, što znači da ćete ponijeti knjigu kao svog najboljeg partnera gdje god išli. Hvala vam lijepa na današnjoj pozornosti i hvala vam što ste bili moji gosti. Hvala vama što ste nas pozvali.